U današnjoj emisiji ću vam, moji dragi gledatelji, pričati kako ćete trajno ukloniti bolove u vašoj peti sa specijalnim vrstama minerala koji će se uzimati u određenim vrstama doza koje ću vam reći naravno na kraju emisije. I na kraju emisije ću vam dati još nekoliko izvanrednih prirodnih savjeta kako ćete trajno ukloniti probleme sa vašim bolnim petama. Sad vam zapravo želim pričati nešto jako interesantno. Vi koji ste možda prvi puta na mome kanalu i ne poznajete me dovoljno, znajte da je moja osnovna specijalizacija fizikalna terapija i rehabilitacija. I ja im zadnjih 23 godine radim sa pacijentima koji imaju problema sa petom praktično svakodnevno. I daleko najučestalija bolest vaše pete biti će nešto što se naziva petni trn ili bi mi na latinskoj verziji nazvali calcar calcani. I što se to zapravo događa? Znači da se na vašoj peti iz raznih situacija koje ću vam malo kasnije reći u emisiji počinju stvarati sitne male nakupine kalcifikata ili kalcija. I što taj kalcij više raste, on formira određenu vrstu, ajmo tako reći, mase koja počinje sa vremenom pritiskati hvatište jedne jako bitne tetive u samoj peti koja se naziva plantarna fascija i upravo iz te perspektive dolazi do onog najbitnijeg danas. Dakle, petni trn kada raste, pritišće hvatište te plantarne fascije, ona stvara izuzetno veliku količinu upale i onda se nama širi niz samu stopalu i petu, oni sjevajući, žareći bolovi i onda mi ovakvu vrstu bolesti i oboljenja nazivamo plantarni fascitis. Dakle, generalno razmišljamo, petni trn kao takav ne boli, međutim njegov rast aktivira upravo u upalu same tetive koje se naziva plantarni fascitis. I upravo možemo reći da petni trn je u stvari reaktivno stvaranje kosti koja se događa uslijed kroničnog mehaničkog preopterećenja. Tada zbog podražaja prilikom hodanja dolazi do upale i javlja se bol. Ova se bolest češće javlja kod starijih osoba, a za petni trn je karakteristična jaka bol u sredini pete koja ne dopušta opterećenje na tom dijelu stopala. Također može nastati kao rezultat obrane organizma kada postoji dugotrajno oštećenje, iritacija hvatišta pete na samoj kosti. Dakle, to je jako interesantno za reći. Dakle, vama se upali hvatište same tetive i onaj dio gdje vama trlja se dio petnog trna od samu tetivu, organizam da ne bi se obranio, on nažalost još više povećava stvaranje formaciju toga samoga kalcifikata. I to je onda nam problem što nastaje. Vi kada imate bolove, otekline koje vam se nalaze u peti, pa kad se kasnije počnu širiti ni samo stopalo, vi ste u puno goroj perspektivi. Jer u onim početnim fazama bolesti, upala je manja i to najčešće traju prvih nekoliko tjedana. Vi ukoliko ovakve bolove u stopalu i peti trpite tjednima i mjesecima, prelazite u kroničnu bolest koja je puno kasnije teža za liječenje. I upravo iz te perspektive razmašamo da najintenzivnija bol u peti se javlja u akutnoj stadiju bolesti u prvih nekoliko tjedana. U drugoj fazi, odnosno subakutno, javlja se bol u peti prilikom hodanja i kretanja, a bol se može javiti ako dugotrajno stojite. U ovoj fazi bol je veoma neugodna i opasna jer se ona nastavlja čak i nakon sjedanja napravite prvih nekoliko koraka. Zadnja faza bolesti je kronična faza, tada petni trn uzrokuje oštećaj konstantne ukočenosti stopala, tijekom dana intenzitet boli ne opada što dolazi do nervoze i što se događa, vi onda imate praktično izuzetno otežano bilo kakvo funkcioniranje vašega stopala. I u tim fazama, ja sam to puno puta vidio u svojoj praksi, vi počnete oboljevati, ja bih čak rekao i onih psihičnih poremećaja u smislu depresije, kroničnog stresa koji vama značajno onemogućuje vašu kvalitetu života. Jer u najvećem broju slučajeva vi već do tada se potpuno pogrešno liječili. I kada razmišljamo o samome petnome trnu, razmišljamo upravo da trebate iz prehrane izbaciti šećere, alkohol i kavu jer mogu napraviti disbalans minerala. Možete redovito raditi lagane vježbice, lagane masaže. Ključno vam je liječenje će biti fizikalna terapija, recimo ledeni oblozi i što je recimo jako bitno za reći. Dakle, smijete lediti kao oblozima samu petu, ali neka će vam čak i grijanje pomoći, recimo tople kupke vam može iz te perspektive aktivirati puno bolju šansu za naravno oporavak. Međutim, ključni minerali za oporavak biti će oni minerali koji stabiliziraju razinu kalcija u vašem organizmu. Ali vodite mi računa, vi ukoliko u vašemu tijelu nemate adekvatne količine magnezija, vi ćete imati puno goru perspektivu i zato vodite računa da morate, ukoliko imate petni trn, uzimati svakodnevno magnezij.
Jer magnezij pomaže u regulaciji kalcija, kalija i natrija, izuzetno je neophodan za zdravlje stanića i kritična je komponenta više od 300 biokemijskih funkcija u organizmu. Glutaton je najmoćniji antioksidans vašega tijela, nazvan je glavnim antioksidansom, zahtjeva magnezij za svoju samu sintezu. I vi ukoliko nemate adekvatnu količinu magnezija u organizmu, možete očekivati prije svega puno lošije funkcioniranje i vaših kostiju i vaših mišića i vaših ligamenata. Jer mi kada razmišljamo o magneziju, vi njega recimo otprilike 60% nalazite u kostima, 30% u mišićima i mekim tkivima. I vi ukoliko imate problema sa kosti, imate problema sa magnezijem, jer magnezij vam, rekao sam, jako bitan za kontrolu kalcija u organizmu. Vi ako nemate magnezija, vama kalcij može porasti u organizmu i rekao sam kao kalcifikati da se stvaraju u vašoj peti. Zato vam je ključno redovito uzimati naravno magnezij. Magnezij je isto tako ključan za smanjivanje bolova, normalno funkcioniranje vaših živaca i vašeg srca i krvnih žila. Isto tako izvanredan nam je ukoliko već od same problema u peti, recimo bolujete od kronične nesanice, što veliki broj vas itekako boluje. Magnezij pomaže i kod kronične nesanice, pomaže specijalno u smanjivanju stresa, kod bolova u mišićima, čak kod dijabetesa tipa 2 i kroničnog umora. Apsolutno je izvanredan za osteoporozu, čak i kod situacije vezanih za samu astmu, što je izvanredno bitna situacija. I ključ u svemu tome vam je redovito uzimati magnezij ukoliko imate problema sa petnim trnom. Preporučena dnevna doza će biti 750 mg magnezija dnevno, ali rekao sam onda uz magnezij morate uzimati adekvatnu količinu kalcija. Mi njih moramo balansirati u adekvatnim dozama. 750 mg magnezija, 1500 mg kalcija svaki dan, to vam izvanredno može pomoći. I šta ću vam još reći? Apsolutno redovito uzimajte nešto što se naziva klorovodična kiselina. Ona je jako bitna za normalno funkcioniranje kalcija u tijelu, posebno kod starijih osoba, i redovito uzimajte vitamin C sa bioflavonoidima, otprilike 2000 do 2400 mg svaki dan, i uz sve ostale preporuke vaša situacija sa petnim trnom će se lijepo riješiti. I za ove preporuke što sam sad vam rekao, i ukoliko ih prvi puta čujete u životu, sve to izvanredno lako možete kupiti u dućanima zdrave hrane ili recimo putem internetskih dućana koji prodaju dodatke prehrani. Naravno, ukoliko niste u stanju izliječiti vaš petni trn, morate se podhitno javiti i čim je prije moguće adekvatnim medicinskim stručnjacima, kao što recimo pacijenti dolaze u moju ordinaciju, i onda mi uz pravilne terapijske procedure, uz promjenu načina života pomažemo pacijentima u potpunosti izliječiti petni trn i da imate normalno i funkcionalan vaš život. Međutim, za danas nam je jako bitno za reći, kalcij i magnezij su ključni da se rješavate problema sa samim petnim trnom. A svi moji dragi gledatelji, ja se toplo nadam da vam se sviđaju moji video zapisi. I ukoliko je takva situacija, bilo bi izvanredno lijepo od vas. Ukoliko se još niste pretplatili na moj kanal, ovdje dole ispod video zapisa da kliknete na ikonu pretplati me i kliknete na ikonu zvona. Na taj način postajete dio moga kanala, moji dragi pratitelji i gledatelji iz cijelog svijeta. A ja kao i uvijek svaki dan ću se potruditi vama dati nove zdravstvene informacije koje će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala najljepše što me pratite do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav. Uskoro dolaze moje prve 4 online edukacije. Ovo su detaljni programi i strategije najboljih prirodnih oblika liječenja velikog broja bolesti. Prvi online tečaj će biti kako izliječiti bolesna leđa prirodni načini. Drugi će biti najbolji prirodni lijekovi za artrozu koljena. Treći, kako spriječiti rak debelog crijeva, kompletan vodič. I četvrti, izliječite bolesnu jetru, dokazani prirodni lijekovi. Zadnje 23 godine izučavam najbolje prirodne opcije liječenja. Svi ćete uskoro imati pristup mojim programima prirodnih lijekova za koje nikada niste čuli, a izvanredno i prirodno liječe bolesti. Tečajevi su prevedeni na sve bitne strane jezike. Kada prva 4 online tečajeva dolaze, uskoro ćete dobiti informacije. Druga velika je vijest da otvaram svoju novu ordinaciju, Mario Lab centar za liječenje i edukaciju u Zagrebu. Zagreb je glavni grad Hrvatske i izuzetno je dobro povezan avionskim letama sa cijelim svijetom. Tako da ćete uskoro svi moji pacijenti iz cijeloga svijeta puno lakše moći doći kod mene na liječenje. Kada je otvorenje i kada ćete moći rezervirati termine liječenja, to ćete saznati uskoro.
Za moje svakodnevne savjete, dolje ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, ne zaboravite pogledati moj sljedeći video zapis. Ovdje u gornjem desnom kutu pronaćete video zapis koji će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite i me dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav!